U Varaždinskoj katedrali domaće su glazbene snage izvele Handelov oratorij Mesija. Davne 1741. godine u Dublinu je proizveden oratorij Mesija baroknog majstora Georga Friedricha Handela. 275 godina kasnije u Varaždinskoj katedrali po prvi put to su maestralno djelo u njegovoj integralnoj verziji izvele varaždinske glazbene snage, Zbor Varaždinske katedrale Chorus Angelicus i Varaždinski komorni orkestar, zajedno sa solistima Tamarom Ivaniš, Nikolinom Virgej Pintar, Josipom Čajkom i Matijom Mejićem. Pod dirigentskom palicom maestra Anđelka Igreca glazbenici su izveli djelo koje se ubraja među vrhunce ostvarenja oratorijske forme i za svoj višemjesečni rad i svakodnevne probe nagrađeni su pohvalama i dugotrajnim pljeskom. Rekao sam je na početku da je to prije puno godina, kad sam bio 20-godišnjak, da sam to u ovo doba noći negdje slušao i sad se to ostvarilo da čovjek sam to može napraviti s ovakvom ekipom. Radili smo to evo par mjeseci i uživali smo toliko i sad se to stvarno isplatilo. Bilo je jako dobro. Svakako da je to vrlo lijepa i dobra stvar. Sama riječ oratorij znači zapravo i molitveni prostor i molitva. A evo, Handel je to na svoj način napisao, a naši su to tako lijepo izveli, i zbor i orkestar, da to samo treba slušati, čuti, razmišljati i to je onda zaista jedna velika molitva, evo 2,5 sata koja traje, ali kada čovjek razumije taj tekst i kada malo o tome razmišljamo, onda je to zaista jedna velika stvar koju čovjek mora doživjeti na jedan lijepi način. Mislim da je to zapravo i najveće dostignuće, ta činjenica da smo to sa domaćim snagama uspjeli izvesti, jer radi se o super izazovnom dijelu, super teškom dijelu, a kao što ste sami rekli, tih 2,5 sata treba stvarno održati koncentraciju i tu snagu da se zaokupi i publika i da se održi taj tok ovog velikog cikličkog dijela koje je stvarno na nivou čovječanstva inspiracija. Potaknuti molitvom Pape Franje za godinu milosrđa u kojoj se citiraju Isusove riječi da tko vidi njega vidi i oca, maestro Igrec i zbor kojeg već godinama predano vodi odlučili su krenuti u realizaciju ovog glazbenog projekta. Prije integralne izvedbe u katedrali članovi zbora svojevrsne su generalne probe imali na 3 koncerta u varaždinskim župama na kojima su izvodili po jedan dio iz oratorija. Bili su i tada odlično prihvaćeni kod publike, pa će stoga tu praksu nastojati nastaviti i dalje. Mislim da ćemo to još izvoditi. Ovako s orkestrom to je teško, zato što evo, financijski ne mogu ljudi badava svirati, oni žive od toga. Sad kako ćemo vidjeti kako će s financijama biti, ali ako ne uspijemo s orkestrom, ići ćemo okolo malo ovako u ovoj verziji sa orguljama. U oratoriju Mesija uglazbljeni su tekstovi Starog i Novog Zavjeta, a podijeljeni u 3 cjeline, donose svojevrsni prikaz Kristova života od rođenja preko muke do uzašašća, a u soliste u recitativima i arijama noseća uloga pripada upravo zboru.